Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike osmih razreda. Tema današnjeg sata je Hrvatska u drugoj Jugoslaviji, a nastavna jedinica koju ćemo danas obrađivati glasi Jugoslavensko društvo i Hrvatsko proljeće. Moje ime je Lovorka Krajnović-Tot i danas ću vam ja održati sat povijesti. Ishod današnjeg sata glasi: učenik će opisati položaj Hrvatske u sklopu Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Učenik će objasniti važnost deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Učenik će objasniti uzroke Hrvatskog proljeća i učenik će analizirati razloge iseljavanja hrvatskog stanovništva iz Jugoslavije. No prije nego krenemo na obradu novog nastavnog gradiva, prisjetit ćemo se što ste radili na prošlom online satu povijesti. Za ovu aktivnost potrebni su vam olovka i bilježnica kako bi zapisali pitanja i odgovore. Vaš zadatak je rasporediti vremenski događaj na lentu povezujući brojku i slovo. Pod A. osuđen Alojzije Stepinac. Pod B. agrarna reforma. Pod C. Federativna narodna republika Jugoslavija. Pod D. osnutak logora na Golom otoku. I pod E. dogovorene granice između Italije i Jugoslavije. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, zaustavite ovaj video, te kada odgovorite, nastavite sa pregledavanjem. Nadam se da ste uspješno odgovorili na pitanja i da možemo krenuti na novu nastavnu jedinicu. Jugoslavensko društvo i Hrvatsko proljeće. Izlazak iz krize i rast gospodarstva rezultira uspostavom političke stabilnosti Jugoslavije. Temelj takvog društvenog sustava postaju samoupravljanje i stvaranje socijalističkog društva. Ustavom iz 1963. i zakonskim aktom država biva preimenovana u Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju, a posljedično se mijenjaju i nazivi republika. Promjene su zahvatile i grb, koji od tada umjesto pet ima šest baklji, koje više ne predstavljaju republike, već simboliziraju priznate jugoslavenske narode. To su Hrvati, Slovenci, Makedonci, Muslimani, Crnogorci i Srbi. Unatoč reklamiranju ideja bratstva, jedinstva te nacionalne jednakosti, stvarnost je često bivala znatno drugačija usred prevladavanja nacionalne neravnopravnosti u korist većinskog srpskog naroda i srpskog jezika. Matica Hrvatska, hrvatski sveučilištarci, intelektualci, novinari te dio partijskog vodstva traže prava na vlastitu jezičnu posebnost i nacionalni identitet. Objavljaju novine i knjige, održavaju predavanja o hrvatskoj prošlosti i značaju hrvatskog književnog jezika. U to vrijeme u Jugoslaviji postoje četiri službena jezika: slovenski, makedonski, srpsko-hrvatski i hrvatsko-srpski, ali u većini se koristi srpski. Društvo književnika Hrvatske uz još 16 kulturnih ustanova 1967. godine u Telegramu objavljuje deklaraciju o nazivu položaju hrvatskog književnog jezika. Traže priznavanje hrvatskog jezika kao jednog od četiri službena u Jugoslaviji, umjesto dotadašnjih inačica hrvatsko-srpskog ili srpsko-hrvatskog jezika. Autori i potpisnici deklaracije bivaju progonjeni od strane dijela državnih komunističkih vlasti. Na ovom slajdu imate poveznicu za deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Ujedno imate i dvije skraćene točke iz deklaracije, pa bih vas ja molila da ih pročitate, promislite i u bilježnicu zapišete koja je važnost hrvatskog književnog jezika i koliko je upotreba bila hrvatskog književnog jezika do tada. Dok čitate, promišljate i zapisujete, slobodno zaustavite ovaj video, pa nastavite s pregledavanjem nakon što zapišete rješenje u svoju bilježnicu. Osim ideoloških problema, poput onoga gdje se pokušava nametnuti osjećaj kolektivne krivnje Hrvatima za zlodjela ustaškog režima, javljaju se i financijski problemi. Matica Hrvatska, hrvatski sveučilištarci, intelektualci, novinari te dio partijskog vodstva predvođen Savkom Dapčević-Kučar i Mikom Tripalo na takvo stanje reagiraju masovnim okupljanjem i traženjem reformi federacije. Traže decentralizaciju, pravednu raspodjelu novca, veće političke slobode i suverenost. Pokret kulminira 1971. godine pod nazivom Hrvatsko proljeće ili MASPOK, masovni pokret.
Nakon sve glasnijih srpskih optužbi na račun Hrvatske za razbijanje Jugoslavije i nakon sjednice u Karađorđevu, dolazi do progona proljećara. Okrivljeni za nacionalizam i šovinizam, uslijed čega Savka Dapčević-Kučar i Miko Tripalo podnose ostavke. Mnogi intelektualci bivaju uhičeni i zatvoreni. Matici Hrvatskoj zabranjen je rad, slijede otkazi proljećara. Zbog navedenih razloga nastavlja se masovno iseljavanje iz Hrvatske, a unutar domovine javlja se hrvatska šutnja. A sada slijedi jedan kratak zadatak. Na ovom slajdu vidite poveznicu. Kada je utipkate, odvešće vas na jedan kratak video uradak. Vi morate pogledati video, odgovoriti na kviz i na internetu istražiti ono što se od vas u kvizu traži. Poveznica za kviz nalazi se evo ovdje. Ako vi nećete utipkavati, slobodno možete samo skenirati kod. Tijekom izvršavanja zadatka, slobodno zaustavite ovaj video i nastavite s pregledavanjem nakon što zadatak izvršite. Iskustva iz 1971. ukazala su na potrebu preuređenja Jugoslavije. Stoga je 1974. donijet treći jugoslavenski ustav koji republikama i autonomnim pokrajinama jamči pravo na samoodređenje do odcjepljenja od federacije. Ta će se odredba pokazati ključnom za kasnija zbivanja nakon Titove smrti, pogotovo pred kraj 80. godina. 1980. u Ljubljani umira Josip Broz Tito. Bio je lider Jugoslavije sa izgrađenim kultom ličnosti. Upravo je ta činjenica dovela do toga da u državi u trenutku njegove smrti sve stane. TV program, utakmice, predstave. Plavi valak prevozio je Titove posmrtne ostatke od Ljubljane do Beograda, duž pruge stajali su ljudi koji su mu davali počast. Iako su komunisti nakon rata najavljivali stvaranje društva blagostanja i jednakosti, velik broj Hrvata zbog loših životnih uvjeta odlazi na privremeni rad u europske zemlje. Postaju gastarbajteri. Posebice se to događalo 60. godina nakon olakšanog postupka izdavanja putovnica. Time se na umjetan način jugoslavensko gospodarstvo rješavalo prevelike nezaposlenosti. Iseljenici na privremenom radu u domovinu su svojim obiteljima slali znatna novčana sredstva, što je predstavljalo značajan doprinos jugoslavenskoj ekonomiji. Tako je stanje ukazivalo na slabo socijalističkog društva, a toliko iseljavanje imalo je vrlo ozbiljne posljedice, prvenstveno na demografski razvoj i nacionalnu strukturu. Jugoslavenske su vlasti političke iseljenike prikazivale kao ekstremnu neprijateljsku emigraciju koja navodno zastupa terorizam kao jedino sredstvo borbe za svoje ciljeve. Velika većina hrvatskih iseljenika zastupala ideje o stvaranju samostalne i demokratske hrvatske države u skladu sa zakonima i običajima demokratskih tekovina državama u kojima su osnovane. Značajan je problem bila rascjepkanost na brojne organizacije, ali su svojom promidžbenom djelatnošću utjecali na razvitak svijesti o potrebi stvaranja samostalne hrvatske države. Takve su aktivnosti jugoslavenske vlasti shvaćale kao stvarnu potencijalnu opasnost, te želeći suzbiti takva djelovanja nisu birale sredstva, uključujući otmice i ubojstva, policijska saslušanja i zastrašivanja, oduzimanje putovnica. Jedan od istaknutih hrvatskih emigranata bio je i Bruno Bušić, disident, novinar, povijesni istraživač, književnik, intelektualac. Likvidiran je u Parizu 1978. godine od strane jugoslavenskog režima. Svojom pisanom riječi i djelovanjem postao je simbol ujedinjenja razlomljene domovinske i iseljene Hrvatske. I došli smo do dijela gdje ćemo provjeriti razumijevanje nastavne jedinice o kojoj smo danas govorili. Na ovom slajdu nalazi vam se poveznica za kviz u Learning Appu. Nije težak, jednostavan je, a vama će poslužiti da odradite samo vrednovanje i uočite postoje li još neki dijelovi iz ove lekcije, to jest nastavne jedinice koje vam nisu jasni. Tijekom rješavanja slobodno zaustavite video, pa nakon što riješite kviz nastavite sa pregledavanjem videa. I na kraju domaća zadaća, nema je puno, objasni zašto se uz Tita veže pojam kult ličnosti i pronađi na internetu političara koji je zbog svojih aktivnosti tijekom hrvatskog proljeća emigrirao. Napiši osnovne biografske podatke o njemu. Domaću zadaću riješite u svoje bilježnice, a vaši profesori povijesti će ih pregledati.
Mi se vidimo na nekom drugom online satu povijesti, a do tada lijep pozdrav, budite vrijedni i učite. Doviđenja!